19. sati, pozdravljam vas na početku dnevnika. Ja sam Vlado Marić, ovo je Vijest dana. 39 poginulih u urušavanju vijadukta u Dženovi. Potraga za žrtvama i dalje traje kao istraga uzrocima nesreća. U dnevniku istražujemo kakvo je stanje vijadukata, mostova, tunela i druge cestovne infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Ostanite sa nama u večerašnjem dnevniku, još pogledajte. Svjetski mediji bruje o Dodikovoj inicijativi i povlačenju izvješća povjerenstva za Srebrenicu iz 2004. Svjetske agencije zaključuju moguće nove tenzije. Preživjeli poručuju da bilo kakve promjene izvješća ne mogu poništiti istinu o događajima iz srpnja 1995. Ja ću uvijek svjedočit, ko se istine boji, šta ću mu ja. Haag, do kraja godine drugostupanjska presuda Radovanu Karadžiću, nepravomoćno osuđenom na 40 godina zatvora za genocid i zločine u BiH. Na posljednjoj statusnoj konferenciji Karadžić se žalio na ishranu. Šesti dan najznačajnije filmske smotre u ovom dijelu Europe, posjetitelji zadovoljni festivalom, ali i ozračem u Sarajevu. Predivno je. Stvarno uživam, ali to nije samo festival, nego su to ljudi i atmosfera i taj neki osjećaj zajedništva. Rastu političke i ekonomske tenzije. Turska povećava carine na američke proizvode. U BiH sljedećih dana toplo, ali pretežito oblačno vrijeme. Izgledni pljuskovi i grmljavina. Broj poginulih u urušavanju vijadukta u Dženovi porastao je na 39. Potraga za žrtvama i dalje traje kao istraga o samim uzrocima nesreće. Premijer i ministri u talijanskoj vladi posjetili su mjesto nesreće optužujući za nemar privatnu tvrtku koja je održavala autoceste. Ministar rada Luigi Di Maio poručuje kako vlada analizira ugovore o koncesiji te može kazniti sa 150 milijuna eura. Jedan od preživjelih u rušenju vijadukta Morandi, kojeg Dženovezi zovu Bruklinskim mostom, bio je i bivši golman Kaljarija, Davide Capello, koji kolaps ceste naziva apokalipsom. Sjećam se kako je cesta počela propadati, ja zajedno s njom. Čula se nevjerojatna buka. Ne znam kako sam preživio, nisam se onesvijestio nakon pada. Ostao sam lucidan i nazvao vatrogasce, a onda i moju obitelj. Osjećao sam se kao da mi se dogodilo čudo, kao da sam u nekom filmu. Capellov automobil bio je jedan od 30 vozila koja su pala u bezdan dubog 200 metara ispod kojeg se nalaze rijeka, željeznička pruga i dva skladišta. Potraga za žrtvama i dalje traje. Dok ljude koji su izgubili život dajem na Božju milost, izražavam svoju sućut s njihovim obiteljima, ranjenima i svima koji pate zbog ove strašne nesreće. Molite za njih. A osim molitvi traži se i odgovornost. Na lice mjesta stiže talijanski premijer. Ministar unutarnjih poslova Salvini tvrdi da europska pravila o proračunskoj disciplini priječe Italiji ulaganja u poboljšanje infrastrukture. Ministar infrastrukture i prometa pak za nesreću krivi privatnu tvrtku za održavanje autoceste Autostrade per l'Italia i poziva njezinu upravu na ostavku. Sama tvrtka pak objavljuje da je vijadukt bio pod stalnim nadzorom i da su upravo u tijeku bili radovi na jačanju njegovih temelja. Most je pušten u promet 1967. i s arhitektom sa strane strukturalni rad tog doba je impresivan. Jasno je da je on i mnogi drugi infrastrukturni projekti u Italiji već stari, podliježe zubu vremena. Most je održavan, ali sada moramo provesti potrebne istrage s pravosuđem i točno utvrditi uzrok kolapsa kako se takve stvari ne bi ponovile. Vijadukt je bio i ključan prometni pravac u gradu, povezujući ceste koje idu prema Francuskoj i Milanu. Osim šoka i tuge, građani Dženove pitaju se i kako će izgledati budućnost grada. Ovo je kompletna drama, a budućnost će nam nakon ovoga biti gora. U Dženovi je već i onako teško, a sada je jasno da nema strukture koja je ključna i za grad, ali i za kretanje u državi. Dženovski javni tužitelj otvorio je istragu o mogućem ubojstvu iz nehata. Državni tužitelj tvrdi kako je u ovom slučaju riječ o ljudskoj pogrešci. Ivana Dragičević, N1. Stručnjaci upozoravaju da obrušavanja cestovne infrastrukture može doći u Bosni i Hercegovini. Kažu, nedostaje adekvatna oprema za provjeru statike, a cestovna infrastruktura iz različitih povijesnih perioda sa sobom nosi specifičnu težinu u održavanju i zaštiti.
Mostovi, vijadukti, tuneli, nadvožnjaci, izazov za gradnju, ali i održavanje. Redovna kontrola ključ je sigurnosti, a tragedije poput one u Đenovi upozorenje svima. Stručnjak za saobraćaj Osman Lindov poručio obrušavanje tunela i propadanje mostova i vijadukata ima i u Bosni i Hercegovini, ali nisu izazvali veće katastrofe. Postoje mostovi i tuneli i vijadukti na magistralnoj mreži koji predstavljaju opasnost zbog neadekvatne provjere statike, nepostojanja zaštite u tunelima, ali i zbog neposjedovanja adekvatnih mjernih instrumenata za ovu provjeru, pa se najčešće vrše iskustvene procjene. Lindo pojašnjava da se ovo posebno odnosi na saobraćajne objekte stare oko 40 godina, no poseban su izazov objekti građeni prije Drugog svjetskog rata. Lamia Kšamija, profesorica na Arhitektonskom fakultetu, upozorava da je Austrougarska prije 3 godine obavijestila Bosnu i Hercegovinu da je građevinama iz tog perioda istekao rok. Mi ne smijemo zanemariti da je baština dio graditeljstva, to je nepokretno nasljeđe, i da samim tim ona ima svoj rok trajanja, da postoji naravno zamor materijala i da se dešavaju stvari kakve su se sad desile, recimo u Đenovi. Iako ne bi smjelo, do zamora materijala dolazi i na tek izgrađenim dionicama. Periodično se pojavljuju potonuća, odroni, klizišta, pa čak i poplave. A za kontrolu regionalnih i magistralnih puteva zadužene su Ceste Federacije i Putevi Republike Srpske, Autoputeva, Autoputevi Republike Srpske i Autoceste Federacije. U Republici Srpskoj je formirana i Agencija za bezbjednost saobraćaja. Periodično podrazumijeva da se magistralni i regionalni putevi svakih 5 godina trebaju provjeriti. Mogu reći da su putevi Republike Srpske evo prije 2 godine počele sa provjerom bezbjednosti saobraćaja, mislim da je ovo 3. godina i da se svake godine provjeri oko 200 km. Putna infrastruktura iz osmanskog perioda dio je kulturne baštine, a mostovi iz ove epohe pod zaštitom su. Većina je zatvorena za saobraćaj, no i stotinama godina kasnije služe svrsi. Aleksandra Tolj, N1, Sarajevo. Policija Brčkog distrikta privela je 7 osoba zbog sumnje da su počinili kazneno djelo iskorištavanja djeteta ili malodobnika zbog pornografije. U prostorije policije na kriminalističku obradu privedeno nekoliko osoba, od kojih će 2 biti uhićene, te će uz izvješće tužiteljstvu Brčkog distrikta biti predate u daljnju nadležnost, dok će protiv ukupno 5 osoba biti podneseno izvješće zbog sumnje da su počinili kazneno djelo iskorištavanja djeteta ili malodobnika zbog pornografije. U sklopu ove akcije na ukupno 5 lokacija u Brčkom izvršeni su i pretresi s ciljem pronalaska dodatnih dokaza. Tužiteljstvo BiH podiglo je optužnicu protiv Radeta Garića, koji se tereti za ratne zločine počinjene nad civilnim stanovništvom bošnjačke nacionalnosti na području Vlasenice 1992. godine i nakon pada Srebrenice u ljeto 1995. godine. Garić se tereti da je osobno izravno sudjelovao u mučenjima, progonima, nezakonitom zatočenju, ubojstvima, silovanju i seksualnom zlostavljanju i teškim zlostavljanjima nekoliko desetaka zarobljenih civila bošnjačke nacionalnosti, među kojima je bilo malodobnika. Tereti se i za sudjelovanje u ubojstvu 23 osobe nakon pada zaštićene zone Srebrenica. Pred mehanizmom za međunarodne kaznene sudove u Hagu održana je posljednja statusna konferencija u drugostupanjskom postupku protiv nekadašnjeg predsjednika entiteta Republika Srpska Radovana Karadžića, nepravomoćno osuđenog na 40 godina zatvora za genocid i zločine u BiH. Drugostupanjska presuda očekuje se do kraja godine. Karadžić je u svojoj žalbi zatražio da prvostupanjska presuda zbog proceduralnih grešaka i pogrešno utvrđenih činjenica bude poništena, te da mu se sudi ponovno. S druge strane, tužitelji su zatražili da Karadžić bude osuđen za genocid još 7 drugih BiH općina osim Srebrenice, te da mu se izrekne doživotna kazna zatvora. Tijekom konferencije Karadžić se pohvalio dobrim zdravljem i zahvalio se sudu na tomu što će uskoro putem Skype-a moći komunicirati sa obitelji. Moje zdravstveno stanje je sada znatno bolje, posebno u pogledu kičme, jer ne moram cijelo vrijeme da budem u nepovoljnom i prinudnom položaju. Ostali aspekti moga zdravlja su također popravljeni i ja se osjećam sasvim dobro u tom pogledu. Jedini problem je pitanje hrane. Skoro niko od nas ne jede glavno jelo koje se priprema. To su i kulturološke razlike, a i jednostavno mi smo u tim godinama u kojima je za nas hrana važnija od bilo kog leka.
Nakon što je Narodna skupština Republike Srpske jučer odbacila izvješće Povjerenstva za Srebrenicu iz 2004. godine, reakcije ne prestaju. Strani mediji upozoravaju da bi zbog ovakvih poteza moglo doći do pojačanih tenzija u BiH. Žrtve pak poručuju da izvješće o zbivanjima u Srebrenici iz 2004. ničim ne može biti dovedeno u pitanje. Mnogi su posljednje odluke Narodne skupštine RS-a ocijenili kao politikanstvo. Aktualna vlast u Srebrenici poručuje da je dobro da će se govoriti i o srpskim žrtvama i da treba proširiti opseg koji će sadržavati neko novo izvješće. Svjetski mediji navode kako je rezultat rasprave u Narodnoj skupštini Republike Srpske negiranje genocida u Srebrenici, te navode zahtjeve Milorada Dodika za proširenjem izvještaja na srpske žrtve u Podrinju. Washington Post također navodi kako je Milorad Dodik u više navrata optužio Zapad i bosanske muslimane da su priredili masakr u Srebrenici. Preživjeli poručuju da bilo kakvo mijenjanje izvještaja ne može poništiti istinu o dešavanjima u julu 1995. Ja uvijek ću pričati ono što sam doživjela, što sam preživjela i u Bratuncu kad su me odveli i u Potočarima, šta sam doživjela, šta sam vidjela. Ja ću uvijek svjedočiti ko se istine boji, šta ću mu ja. Istina ostaje. Istina ostaje, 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 ostaje i mislim da je jako teško. Samo šta je šteta, šteta je što se mladi truju s tim. Bivši srebrenički načelnik Ćamil Duraković kaže kako se ne smije dozvoliti daljna politizacija genocida i širenje mržnje. Mogli smo to dosta smatrati nekom političkom manipulacijom, politikanstvom, izborna godina i tako dalje, ali ovo prelazi sve mjere, počev od referenduma, ćirilice i jezika i evo sada ono što je nama najbolnije kao preživjeli Srebrenčanima jeste činjenica da se izvještaj koji je usvojen 2004. godine povlači. Aktuelna srebrenička vlast pak pozdravlja odluku Narodne skupštine Republike Srpske uz napomenu da se izvještaj mora proširiti i na dešavanja prije 1995. godine. Ja pozdravljam formiranje komisije međunarodne koja će na pravi način istražiti sva dešavanja na ovim prostorima u kojima će se vidjeti da na prostoru opštine Srebrenica nisu stradali samo Bošnjaci, nego Srbi i ostali. Novi izvještaj pored dešavanja u Podrinju, prema riječima premijerke Željke Cvijanović, trebao bi tretirati i područje Sarajeva. Naše ponašanje će biti apsolutno u okviru onog što je skupština od nas traži kroz zaključke. Dakle, da će se ići na formiranje nove komisije. Naš centar za istraživanje rata i ratnih zločina već radi sve ovo vrijeme i sve ove godine. Dakle, priprema se za neke takve aktivnosti. Oni su spremili mnogo materijala već u međuvremenu i evo ja očekujem da će to sve ići svojim tokom. Dakle, isključivo po nalogu Narodne skupštine sastanje zaključcima skupštine. Ko će biti članovi nove komisije i kada će započeti rad, trebalo bi se znati u narednom periodu, kada materijali iz Narodne skupštine Republike Srpske stignu u vladu Republike Srpske. Esmir Milavić, N1, Sarajevo. Njemačka kancelarka Angela Merkel je nakon susreta s predsjedateljem vijeća ministra BiH Denisom Zvizdićem među ostalim poručila kako neće biti novih prekrajanja granica na Balkanu. Sve je komentirao srbijanski ministar vanjskih poslova Ivica Dačić, koji je Merkel poručio da onaj tko je priznao Kosovo nema pravo govoriti o nepromjenjivosti granica. Neke zemlje uopšte ne priznaju Kosovo, neke priznaju Kosovo, različite su mišljenja. Ne mislim da je to što je rekla Angela Merkel da se odnosilo na Kosovo. Mislim, ako imate u vidu koga je ona primila toga dana, primila je iz Bosne i Hercegovine. Reč je o tome. A njih pre svega brine da li će Bosna i Hercegovina ostati celovita. A kosovski predsjednik Hašim Tači rekao je da je sada pravi trenutak za novo iscrtavanje granice između Kosova i Srbije, čime bi dijelovi Srbije s većinskim albanskim stanovništvom ušli u sastav Kosova. Moj cilj nije neka etnička podjela, niti stvaranje druge Republike Srpske na našoj teritoriji, Bože sačuvaj. Moj cilj jeste uspostavljanje 400 km duge granice, a taj proces zahtjeva kreativna rješenja koja će osigurati mir sada i u budućnosti, kazao je Tači za list Danas. Poručio je da će finalni sporazum Kosova i Srbije biti europski sporazum koji će prihvatiti i Brisel i Washington. Ostanite sa nama u nastavku Dnevnika Pogledajte. Hoće li djeca migranata koji borave u BiH krenuti u školske klupe ove jeseni?
Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan odgovorio je na ekonomski pritisak koji su na Tursku izvršile Sjedinjene Države, što je rezultiralo povijesno minimalnom vrijednošću turske lire. Počeo je tako trgovinski rat koji će najviše utjecaja imati na krajnje potrošače. U tome se slažu i građani, i trgovci i ekonomski eksperti. Otkako je zahvaljujući centralnoj banci Turska uspjela donekle stabilizirati nacionalnu valutu, Recep Tayyip Erdoğan prešao je u kontranapad i uzvraća udarac Donaldu Trumpu, što ekonomski, što politički, i to pozivajući na bojkot američke elektronike i podizanjem tarifa na uvoz proizvoda. Možemo uraditi dvije stvari ovdje. Suprotstaviti se ekonomski i suprotstaviti se politički. Preduzeli smo sve tehničke mjere i nastavit ćemo tako i u budućnosti. Građani Turske različito razmišljaju po pitanju Erdoğanovog plana za bojkot. Šef je pozvao na bojkot američkih proizvoda. Kao vlasnici trgovina, slažemo se s tom odlukom. Povjerili smo svoje živote njemu 15. jula i podržat ćemo ga i sad. Ovo nije moj prvi iPhone, koristim ih godinama. Kupujem ih u Turskoj. Ako se oni uvoze, onda se trebaju i prodavati. Ako ne žele da ih kupimo, ne treba ih uvoziti. Imam 16-godišnju kćer. Hajde, probajte da joj oduzmete iPhone, ako možete. Da vidimo prvo pola članova parlamenta. Neka se prvo oni odreknu svojih iPhona, ali u svakom slučaju mislim da to nije rješenje. Iako bojkot nije zvaničan, Turska je preduzela i zvanične korake i odgovorila novim nametima na uvoz američkih proizvoda. Tarife na putničke automobile skočile su za 120%, alkohola za 140%, a duhana za 60%, a povećane su i cijene kozmetike, riže i uglja. Eksperti vjeruju da je Turska sama dijelom kriva za trgovinski rat zbog ponašanja prema Evropskoj uniji, ali kažu i da SAD slabi tursku ekonomiju zbog sve većih političkih tenzija i loših odnosa sa drugim zemljama poput Izraela, koje SAD bezrezervno podržavaju, a sa kojom Turska nema dobar odnos. Ovo je Trumpov način da kaže, vidite, mala ste zemlja, činite manje od 1% svjetskog BDP-a. Loše ćete se provesti ako budete prkosili SAD-u. A najviše bola će, prema mišljenju eksperata, osjetiti građani Turske, koji već sada počinju osjećati posljedice trgovinskog rata. Radio sam sa dionicama, kupovao sam za dolare, ali živim u Turskoj i da bih nešto prodao, moram to prodati u lirama. Naše cijene su već zastarjele. Turska sada pokušava uzvratiti i političkim sredstvima. Ministar financija te zemlje izjavio je kako je američka valuta izgubila kredibilitet, te kako bi posljedice toga za relativno kratko vrijeme mogle biti osjetne u svjetskoj ekonomiji. Turska ipak insistira da je otvorena za razgovore sa SAD-om kako bi se riješili brojni sporovi između dvije zemlje, ali samo ukoliko Donald Trump i njegova administracija budu spremni na konstruktivan dijalog. Do tada trgovinski rat će se nastaviti. Hari Smrkonja, N1. Izrael je dopustio ulazak komercijalnih dobara u pojas Gaze nakon pritiska Egipta za smirivanje vatre između izraelske vojske i Hamasa. Kamioni puni voća i povrća, te plina i građevinskog materijala primijećeni su na južnom prilazu u Gazu. Rezultat je to zajedničkih napora Egipta i Ujedinjenih naroda za olakšavanjem teške ekonomske situacije u Gazi, gdje od početka srpnja postojala zabrana uvoza komercijalnih dobara. Osim toga, Izrael je odlučio proširiti ribolovni pojas Gaze sa 3 na 9 nautičkih milja u vodama koje su pod njihovom blokadom, objavili su iz Ribarske unije pojasa Gaze. Vlada Benjamina Netanjahua smatra da bi Hamas mogao ukidanje zabrane iskoristiti za obnovu svog vojnog arsenala. 5 zemalja Europske unije pristalo je prihvatiti neke od 141 migranta sa humanitarnog broda Aquarius, objavila Europska komisija, nakon čega i Malta objavila da će dopustiti privremeno uplovljavanje brodu koji danima na Sredozemlju traži luku za prihvat. Francuska, Španjolska, Njemačka, Portugal i Luksemburg pristali su prihvatiti ljude s broda, no Europski povjerenik za migracije rekao je da blok treba pronaći trajno rješenje za migrantsko pitanje. Brod Aquarius, kojim upravlja francusko-njemačka dobrotvorna udruga SOS Mediteran i Liječnici bez granica, spasio je migrante u dvije odvojene operacije i sada se nalazi u međunarodnim vodama između Italije i Malte, 2 mjeseca nakon intenzivne diplomatske krize potaknute novom talijanskom vladom, koja je odlučila zatvoriti svoje luke migrantima jer ne želi postati izbjeglički centar. Humanitäre Arbeit muss von Autoritäten, von Behörden unterstützt und ermöglicht werden, nicht behindert oder womöglich kriminalisiert. Und deswegen erwarten wir jetzt auch und hoffen auch, dass diese Entwicklungen, die Malta betreffen, auch tatsächlich
eine Trendwende darstellen können, dass sich Europa, die Europäische Union, ihre Mitgliedstaaten endlich ihrer Verantwortung in dieser humanitären Krise bewusst werden und auch dementsprechend handeln. A najveći pritisak migrantske krize u Republici Srpskoj na gradu Bijeljini, jer na području koje pokriva policijska uprava na oko 80 km vodene granične linije ima evidentiranih skoro 40 prelazaka preko kojih ilegalni migranti mogu da pređu, istaknuto je na sjednici koordinacijskog tijela za praćenje kretanja ilegalnih migranata. Poručeno je i da je najveći problem sa kojima se susreću sigurnosne prirode zbog slabo organiziranog rada službe za strance. Stoga žurno traže aktivnije sudjelovanje viših državnih razina. Da se na području Bijeljine pokuša organizovati rad službe za strance u tri smjene da bi se izbjegla mogućnost kretanja migranata bez nadzora. A u izbjegličkom kampu Salakovac, koji uglavnom broji od 150 do 200 migranata, ostale su samo obitelji. Samci u potrazi za boljim životom napustili su kamp i zaputili se u nepoznatom smjeru. U centru trenutačno boravi oko 70 djece, a određeni broj njih u rujnu bi trebao i sjesti u školske klupe. Ispred izbjegličkog centra danas pusto. Na ulazu zatičemo Linu iz Afganistana koja sa četvero djece ovdje živi već 3 mjeseca. Na uslove se ne žali, no najveća želja joj je priča nam da joj djeca ponovo krenu u školu. Jedva čekam dan da moja djeca krenu u školu, da uče, da se obrazuju. Međutim, problem nam predstavlja što nemamo novu odjeću i obuću, to nam ovdje ne daju. Ako djeca krenu u školu, to će biti problem, a stiže nam i Bajram, mi smo uvijek u istoj staroj odjeći. No da li će se djeca upisati u septembru u školu još nije poznato. Upravnik centra kaže kako još uvijek nemaju tačan broj potencijalnih učenika s obzirom na to da migranti iz centra odlaze, a novi dolaze, pa brojka stalno varira. Problem predstavlja i to što će svaki učenik morati dostaviti dokument o završenom razredu, što većina nema. Već je ministarstvo stupilo u kontakt sa školom da se vidi kako dalje, jer vjerovatno će trebati neki dokaz koji su razred djeca završila, pošto nemaju dokumenata nikakvi. Onda da li će trebati poseban odjel, recimo, sa jezikom njihovim i te ostale stvari. Veliki broj djece tokom boravka u Srbiji naučio je jezik, pa bi to trebala biti olakšavajuća okolnost, kaže Denja. Zahvaljujući BHVI organizaciji, omogućeno im je da tokom svog boravka u Salakovcu uče bosanski jezik. 11-godišnja Mehek iz Pakistana priča nam da je mnogo voljela nastavu i da joj škola najviše nedostaje. U školu na jesen ovdje neće ići, jer kako kaže, njenoj porodici nije cilj ostati ovdje. Išla sam u Srbiju u školu, tamo sam imala divne prijatelje i nastavnicu s kojom se još uvijek čujemo. Ovdje imamo nastavnika, ali su to častovi za malu djecu, međutim svakako ne planiram ići ovdje u školu jer za 2 ili 3 mjeseca bi trebala ići u Italiju. I dok ova djevojčica zajedno sa ostalom djecom u izbjegličkom kampu mašta da ponovo sjedne u školske klupe u nekoj od zemalja zapadne Europe, njihovi roditelji sretni su što imaju krov nad glavom i uslove dostojne života. Zahvaljujući Crvenom križu, osigurana im je hrana i ostale potrepštine za naredna 3 mjeseca. Dženana Kaminić, N1, Salakovac. Ostanite sa nama u posljednjim minutama Dnevnika, pogledajte. Na Grbavici večera je 116. vječiti gradski derbi. Optimizam vlada i u željezničaru i u Sarajevu. Dva gradska rivala nadaju se velikom broju golova. Sarajevo Film Festival ulazi u svoju završnicu, a glavni grad Bosne i Hercegovine kao nikada do sada uživa u festivalskom ozračju. Svakoga dana prikaže se 30 filmova, a osim u filmovima, posjetitelji uživaju u odličnoj zabavi i provodu u gradu. Sarajevske ulice tokom dana, turisti, kafa na festivalskom trgu, šetnja punim gradom. Bosanci i Hercegovci te brojni gosti susjednih zemalja Evrope i svijeta uživaju u brojnim sadržajima koje im Sarajevo nudi za vrijeme Sarajevo Film Festivala. Kažu kako Sarajevo posebno živi za vrijeme festivala. Predivno je. Stvarno uživam, ali to nije samo festival, nego su to ljudi i atmosfera i taj neki osjećaj zajedništva. Jer tu ljudi iz cijele regije, Europe, svijeta dolaze i promoviraju te neke nove ideje i to je nešto fantastično. Sad je puno življe, naravno, puno je raznobojnije, raznorodije i u svakom slučaju kad se dolazi u posjet, ovo je najljepši period da se dođe. Generalno grad živi, meni je inače jako žao kao nekome ko živi ovdje, žao mi je što nije ovako čitavu godinu, barem uživam ovih 10 dana. In general, I like so much Bosnia.
Sviđa mi se Bosna, bio sam u Mostaru, a ovdje sam dva dana. Ljudi su dobri, a ulice prepune. Ne znam kako je kada nije festival. Morat ću doći da vidim razliku, a do sada sam pogledao jedan film. Drugi put sam u Sarajevu za vrijeme SFF-a. Volim gledati dokumentarce. Najviše mi se do sada svidio film Hladni rat. Posjetioci kreiraju svoj izbor filmova koje će pogledati, a u box office-u SFF-a kažu kako prodaja karata raste iz dana u dan. I nisu samo filmovi nešto što privlači ljude. Privlači ih i šetnja gradom, ali i hrana i piće. Lamija prvi put volontira na SFF-u u sklopu Eating Pointa u kojem se posjetioci mogu osvježiti, ali i pojesti nešto po svom izboru. Kaže kako je za nju ovo nezaboravno iskustvo. Na ljudima se baš vidi euforični su što se tiče SFF-a. Ulice su svaku večer pune, naravno i dani su puni, gotovo od 1 do 3 ljudi ovdje dolaze na ručak. Mi čak nemamo gdje da ih smjestimo koliko ih ima. Iz organizacije SFF-a kažu kako su zadovoljni dosadašnjim tokom festivala, a ono što uvijek ostavi traga jesu filmovi i ljudi. Nekako mi je teško još uvijek reći šta je ostavilo najviše traga na ovogodišnji festival. Ono što mogu reći sa zadovoljstvom i ponosom jeste da su to i filmski autori i brojne ekipe koje su do sada već bile na Sarajevo Film Festivalu i naravno publika. Sarajevo živi i noću, brojni partiji, svirke i koncerti kao i ranije organizovani su na više lokacija, tako da svako može pronaći nešto za sebe. Nerma Turić, N1, Sarajevo. Naša reporterka Hana Sokolović je na Festivalskom trgu. Uživo je ključem u Dnevnik. Hana, u kojim filmskim ostvarenjima publika može večeras uživati u sklopu Sarajevo Film Festivala? Evo, Vlado, ostalo je tek nekoliko onako kvalitetnih filmskih ostvarenja u narednim danima u kojim publika može uživati, tako da svjedočimo da definitivno već danas možemo reći da se Sarajevo Film Festival lagano bliži svom kraju. Večeras će u Narodnom pozorištu u Sarajevu biti prikazana posljednja 2 od ukupno 10 filmova koji su u takmičarskom programu igrani film. Večeras su u 19.30 i 22 sata. Na redu su bugarski i gruzijski filmovi pod nazivom Aga i Horizont. Inače, filmovi koji imaju jednu zajedničku nit u svojim pričama, a to je negdje borba između porodičnih i tradicionalnih vrijednosti i ljudske individualnosti. S druge strane, u 21 čas publika može na otvorenom kinu Open Air Cinema i Metalac pogledati film Anđeo režisera Luisa Ortege, a naravno tokom sutrašnjeg dana tu su filmovi koji će se prikazivati u okviru drugih programa poput Suočavanja s prošlošću, Dječji program, Tina Rena i slično. Ono što je posebno zanimljivo i naravno važno, sutra u 20 sati u Narodnom pozorištu u Sarajevu slijedi dodjela nagrada Srce Sarajevo, i to za najbolji igrani film, najbolji dokumentar, najbolji kratki studentski film, za najbolju glumicu i glumca i za najboljeg režisera. Po dan poslije, u petak, svi filmovi koji dobiju nagradu Srce Sarajeva će biti ponovo prikazani, i to u Narodnom pozorištu od 11.20 pa sve do 20 sati na večer. Što je onako posebno lijepo danas na Sarajevo Film Festivalu je činjenica da je potpisana povelja pod nazivom 50-50-2020 i obilježena večeras na crvenom tepihu. Radi se zapravo o povelji kojom se potpisuje jedan svojevrsni garant da će u filmskim festivalima i ove vrste žene biti u jednakoj mjeri zastupljene kao muškarci na rukovodećim pozicijama, ali i u svim sadržajima koje festival nudi. Tako su večeras u 19.10 crvenim tepihom prošetale žene, režiserke, producentice, glumice, filmske radnice, članice žirija, zapravo sve one žene koje su se osjećale kao da trebaju večeras biti dio ovog pokreta na crvenom tepihu, napravile zajedničku fotografiju i poslale poruku da će i Sarajevo Film Festival raditi na potpunoj spolnoj ravnopravnosti do 2020. godine. Mi svakako pratimo i dodjelu nagrada i večerašnje izdanje Sarajevo Film Festivala, ali i ovo koje je preostalo u naredna 2 dana. Ne treba zaboraviti specijalnu emisiju posvećenu Sarajevo Film Festivalu i večeras od 21 sat. Sa crvenog tepiha javila se Hana Sokolović. A treću godinu zaredom, u suradnji sa omladinskom informativnom platformom, kompanija Telemah organizira akciju čišćenja. Tim pokušavaju podići svijest o važnosti očuvanja zelenih površina i važnosti ekologije. 40 volontera je sudjelovalo u današnjoj akciji, a Telemah svake godine u sklopu SFF-a organizira ekopatrolu kako bi na neki način utjecali na građane BiH da budu društveno odgovorni, ali i da pomažu ostalim kada su u pitanju ovakvi i slični projekti. Danas smo pokušali podići svijest o važnosti zelenih površina, važnosti ekologije, ali svakako čuvanju zelenih površina u našoj državi, prije svega evo u glavnom gradu Bosni i Hercegovine, koji je trenutno u žiži javnosti zbog itekako aktuelnog Sarajevo Film Festivala.
mi, na primjer, ne čistimo nekome drugom, mi čistimo upravo sebi, tako da veoma je bitno da mladi, pogotovo ovi koji su sposobni, stari ljudi naravno nisu sposobni, ali da mladi onaj, da se pokrenu, da čistimo, kao što sam rekla, jer čistimo sebi. A zbog Sarajevo Film Festivala jako puno turista dakle boravi u Bosni i Hercegovini, a u susjednoj Hrvatskoj turistička sezona je u punom jeku. Hvar je jedan od najljepših otoka koji je turistička oaza i za brojne bosansko-hercegovačke turiste. Ove godine slavi 150 godina organiziranog turizma. Naša ekipa provjerila je u kakvom se smjeru otok dalje želi razvijati i jesu li turističkom sezonom zadovoljni ugostitelji i hotelijeri. Hvarska riva i danas je krcata turistima. U gradu trenutno boravi oko 18.000 gostiju. I like it very much. It's amazing. Jako mi se sviđa. Nevjerojatno je tu. Prekrasno je. Izabrala sam Hrvatsku jer sam tu bila kao dijete i željela sam se vratiti i to ponoviti. Bili smo tu prije 2 godine na kampiranju i jako nam se svidjelo. Tamo u Ivandolcu nema toliko ljudi. Ovdje je lijepo, ali je previše ljudi. Vole ga i nautičari, pa luksuzne jahte, brodice, gliseri krase Hvarsku luku. Drugi put sam ovdje i jako mi se sviđa. Plovimo brodom i krstarimo oko otoka. Oni su prekrasni. Najsunčaniji hrvatski otok ove godine obilježava 150 godina organiziranog turizma. Da mu i dalje ide dobro, potvrđuju i brojke. U gradu Hvaru ostvareno je oko 110.000 dolazaka i približavamo se brojci od 500.000 noćenja. To je povećanje od 1% u broju dolazaka i 2% u broju noćenja. Brojku 150 u gradu žele iskoristiti i za repozicioniranje grada na turističkoj karti. Ne idemo u smjeru party destinacije. Mladi ljudi dolaze u Hvar kao što dolaze svi turisti. Ovisno o dobu godine, naša publika koju sad imamo, moram biti iskren, to je publika koja je bolje platežne moći. Potvrđuju to i hotelijeri. U samom gradu je oko 12.000 ležaja, dok ih je na cijelom otoku oko 23.000. Dobru zaradu očekuju i u ovom hotelu. Imamo 182 sobe u hotelu i trenutno niti jedna nije slobodna. Veći dio naših kapaciteta plasirali smo i prodali na tržišta veće platežne moći, tako da je financijski rezultat jako dobar, on je nekakvih 30% u odnosu na prošlu godinu. Na Hvaru se uvijek i dobro jede. Za one dubljeg džepa ovaj riblji restoran nezaobilazna je destinacija. Kad radiš nešto 4-5 mjeseci, svak se trudi, svak daje sve od sebe. Sezona je fenomenalna, po meni čak i najbolja do sada. Zarada je znači i dobra. Pa nećemo se žaliti, nećemo se žaliti. Osim u hrani, kulturnim i povijesnim znamenitostima, brojni gosti uživaju na hvarskim plažama. More je lijepo, lijepe su plaže. Tako da, kad se toga tiče, smo zadovoljni. Zadovoljni su i domaći, jer većina njih na otoku upravo od turizma i živi. Jelena Tešija, N1, Hvar. Katolici diljem Bosne i Hercegovine, ali i širom svijeta, slave blagdan Velike Gospe ili svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije, koja se tradicionalno obilježava 15. kolovoza. Na dan Velike Gospe katolički hodočasnici pohode brojna marijanska svetišta širom svijeta i slave svetu misu. Riječ je o jednom od omiljenih blagdana za koji se priprema 9-dnevnim postom i hodočašćem na marijansko svetište. Velika Gospa je blagdan kada se vjernici prisjećaju dogme svoje vjere, da je Blažena Djevica Marija dušom i tijelom po završetku svog zemaljskog života uznesena u slavu neba u društvu sa svojim uskrslim sinom Isusom Kristom. To je, kako vjeruju katolici, završnica njezina predanog života Bogu, vrhunac i cilj kojem je okrenuta svaka ljudska egzistencija. Sport. Danas se igraju utakmice 5. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Najzanimljiviji susret bit će odigran na stadionu Grbavica, gdje domaći željezničar dočekuje gradskog rivala Sarajevo. 116. vječiti derbi počinje u 20:15. Optimizam vlada u oba dva gradska rivala, nadaju se velikom broju golova. Ranije šef stručnog stožera fudbalskog kluba Sarajevo, Husref Semić, rekao da su igrači svjesni da se radi o velikoj utakmici kako za njih, tako i za klub i navijače. Željezničari uoči ovoga susreta u blagoj prednosti s obzirom na to da se derbi igra na Grbavici, a izabranici Milomira Odovića ovaj susret očekuju nakon 2 vezane pobjede, dok s druge strane Sarajevo dolazi u Gostelj u tom rivalu nakon domaćeg remija protiv Goška. I na kraju dnevnika još vremenska prognoza.
Dragi gledatelji, pratite pregled vremena N1 televizije. Nakon poremećaja koji je donio predah od vrućina, naši su krajevi pod utjecajem polja malo povišenog tlaka, ali se po visini još uvijek zadržava vlaga. U takvim okolnostima do kraja dana i navečer pretežno oblačno, a u većini krajeva Bosne uz povremenu kišu i pljuskove, kojih će prema jutru biti sve rjeđe, a najdulje će se zadržati na istoku. Najviše suha vremena bit će u Hercegovini. Sutra sunčanije, ali nestabilno. Od sredine dana kakvog prolaznog pljuska očekuje se u zapadnim, središnjim i istočnim krajevima Bosne, a krajem dana i na krajnjem jugu zemlje. Vjetar sutra unutrašnjosti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na hercegovačkom području poslije podne i sjeverozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći i jutra slične kao noćas u unutrašnjosti od 14 do 18 stupnjeva, a na jugu oko 21-22. Sutra još malo toplije. Najviše dnevne temperature većinom između 25 i 28 stupnjeva u Bosni, u Hercegovini do 33. U nastavku tjedna sunčanije, ali i dalje nestabilno. U petak u poslijepodnevnim satima pljuskovi i grmljavina u većem dijelu Bosne, a u subotu uz više oblaka kiše može pasti gotovo posvuda, prije podne u unutrašnjosti, a u drugome dijelu dana i na jugu. Niti drugi dio vikenda neće biti stabilan. Lokalno se očekuju izraženije količine oborine te grmljavina. Temperature zraka i jutarnje i dnevne u postupnom porastu. Toliko o vremenu. Sve informacije možete pronaći na našem portalu n1info.com kao i na društvenim mrežama. Toliko u ovom dnevniku u 22 sata. Samo je kolegica Marijana Kršo. Lijep pozdrav.